Kako ćete naći taj novac? Samo zaduživanjem ili? Pa mislim, proračun do sada nije imao ta sredstva predviđena, znači kroz dva i nešto tjedna ćemo predlagati na Vladi prezentirati program konvergencije, to su ažurirane makroekonomske i fiskalne projekcije koje će biti osnova za između ostalog ono što će slijediti nakon toga, to je izrada rebalansa proračuna za ovu godinu. I u tom rebalansu proračuna ćemo predvidjeti sve ove iznose o kojima smo jučer govorili, prezentirali i na neki način dogovorili sa veledrogerijama. Do samog rebalansa u okviru zakonom predviđenih i mogućih preraspodjela ćemo osigurati ta sredstva. Prvo, vama ti dugovi dalje rastu mjesečno 250 milijuna kuna najmanje, kako to sad zaustaviti? Znači vama sad je u sljedećih mjeseci opet to rast? Vama, nama, svima nama, ja bih rekao. Nažalost, moram vas samo kratko ispraviti da zadnje mjeseci su čak i veći iznosi od ovoga što vi govorite sada. Dakle, proteklih nekoliko mjeseci dugovi su i viši na mjesečnoj razini od preko 400 milijuna kuna, što se generiraju i ja mislim da sam već i ja dovoljno puta i pojasnio i rekao iz perspektive ovoga financijskog dijela, jer nisam stručnjak za zdravstvo, da mogu relevantno odgovarati na svaki mogući detalj zdravstvenog sustava, ali gledamo iz financijske perspektive, cijelo vrijeme ponavljam da problematika dugova u zdravstvu starih je problematika, ali nije najvažnija i nije nažalost jedina. Dapače, još je puno ozbiljni po meni problem nastava akumuliranja tih obveza. I zato jučer ono što sam rekao, ponovit ću još jedan put, prenijeli ste to korektno, bilo je različitih interpretacija, malo sam na neki način htio poslati poruku na kraju samog mog osobnog obraćanja, to da mene osobno do kraja godine nećete vidjeti u smislu tih sastanaka, jer na taj način želio sam podvući crtu, između ostaloga što se tiče prihodne strane. Svi zdravstveni djelatnici, ne samo s kojima vi razgovarate, ne možemo reći i šire od toga, uvijek samo isključivo gledamo i promatramo prihodnu stranu. Mislim da je prihodna strana dala više nego dovoljno i sada, a i proteklih godina. Podsjetit ću vas još jedan put i na sve one injekcije dodatne koje se upumpavalo u zdravstveni sustav, a uvijek je postojala ona otprilike nekakva karakteristika ili mantra o tome kako Ministarstvo financija nešto duguje kada se tumači zakon o zdravstvenom osiguranju. Pa između ostaloga mi smo na našu inicijativu predložili Vlada prihvatila i usvojila, odnosno predložila Hrvatskom saboru koji je usvojio i povećanje zdravstvenog doprinosa. Sve kako bi se između ostalog s prihodne strane doprinulo stabilizaciji financijskog poslovanja, međutim sad je više nego jasno da riječi koje sam ih prije govorio su točne, odnosno da imaju uporište, a to je da se potrebno napraviti na troškovnoj rashodnoj strani. I zato ovo podvlačenje crte podrazumijeva da sada smo riješili problem kratkog roka, da ćemo stabilizirati i nastojati stabilizirati obveze i dugovanja na roku od 120 dana za ljekarne i 180 dana za bolnice. Što svi dobro znamo, ali opet moramo za kratki rok. Što svi dobro znamo da je iznad zakonom propisanih granica i zato sam i rekao, jedini način kako se možemo vratiti u zakonom propisane granice i naravno kvalitetna adekvatna reforma, prije svega na troškovnoj rashodnoj strani, koji će kao i uvijek podupreti prihodna strana, ali ne samo isključivo prihodna, ali vidimo i sami. Svaka ova injekcija unutra, zapravo mi ćemo na ovaj način sve što smo učer prezentirali, samo održavati ove rokove plaćanja o kojima govorimo.